Može. Pa što reći, cijelo zrno na tekmu. Tekma je bila čvrsta, Pavli su vidjeli zrno 3-0. Nakon 3-0, ajde, uspeli smo cijelo zrno vratiti zaviti jedan gol. Vratili na 3, pokazali smo karakter, cijelo zrno. I eto, nakon 4-3 igrači više, cijelo zrno zabili. I eto, ja mislim da bi cijelo zrno posvetili ovu tekmu jednom dečku, ali ko se ne anglimo. Hvala.